Završena je obnova još jedne sisačke osnovne škole. Urađene su učionice, zbornica i uredi u osnovnoj školi Braća Ribar, u kojima su sanirana oštećenja nastala u potresu. Iako su svi prostori škole i do ove rekonstrukcije bili sigurni za korištenje, zbog ojačanja i podizanja sigurnosti školske zgrade, napravljena su ojačanja nosivih zidova i učionica. Osim ojačanja i unutarnjeg uređenja, na vanjskim ojačanim zidovima škola je dobila i novu toplinsku fasadu, čime se smanjuje potrošnja energije za zagrijavanje. Na školi su ojačani postojeći temelji, napravljen je novi drenažni sustav duži uznog pročelja škole, te nova krovna odvodnja starog dijela škole. Većina škola osnovnih na području grada Siska iza potresa su bile oštećene, ali smo brzim reakcijama i sanacijama neposredno nakon potresa omogućili normalno odvijanje nastave u svima osim u Galdovu i u Kukuljeviću. I to su zapravo najzahtjevniji kapitalni projekti koji nam predstoje ovih dana, odabir izvođača, dakle i sami radovi. I to smo ostavili za kraj, budući da ne radimo obnovu za godinu dana, nego radimo obnovu za sljedećih 50 godina. Paralelno smo utrošili preko 28,5 milijuna eura u obnovu infrastrukture gradske, koja je dakle u našoj nadležnosti. Ovdje spada dakle i ova sanacija u osnovnoj školi Braća Ribar. Apsolutno na prvom mjestu je sigurnost djece, djelatnika škole. Dakle, postignuta je u potpunosti sigurnost djece. To je najvažnije. Mogu naglasiti da od ove školske godine smo mi po broju učenika, ne samo u gradu Sisku, već u našoj županiji, najveća škola po broju djece. U dijelu učionica uklonjene su i stare podloge i parketa, postavljen je epoksidni pod i nova ulazna vrata. Radovi na školi, koju trenutno pohađa 595 učenika, su financirani iz Fonda solidarnosti Europske unije i državnog proračuna. Ova sanacija je iznosila preko 340 tisuća eura i omogućila je sigurniji i kvalitetniji rad. Međutim, ono što nam je nasušno potrebno, ne samo u ovoj osnovnoj školi, nego i u osnovnoj školi Viktorovac, je proširenje kapaciteta. Konkretno najmanje tri učionice, minimalno tri učionice. Dakle, sada ovih dana sa strukom radimo projektne zadatke i idemo prema resornom ministarstvu kako bi na vrijeme povukli sredstva iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti i omogućili da najbrojnija i najveća škola u županiji može imati jednosmjenski rad i da svi rade u optimalnim uvjetima. To će nam sigurno omogućiti i povećanje školske dvorane i povećanje učionica, poštivanje apsolutno svih standarda koji su danas bitno različiti od trenutka kad je škola sagrađena i vjerujem da će i roditelji i učenici, ali ono što je najvažnije i roditelj i nastavnici biti zadovoljni sa onime što planiramo. Sve nas to ostavlja i dalje u vrhu ulaganja u obrazovanje, u djecu, bilo da su u predškolskoj razini ili osnovnoškolskoj. Stoga evo, najavljujem da tron koji smo zauzeli pri vrhu ulaganja, da ćemo nastaviti i opravdati taj naziv i dakle, sve hvale koje smo dobili na taj račun. I dalje nam ostaju najvažnija djeca i dalje nam ostaje najvažnije da Sisak bude grad sretnih obitelji, bilo da se radi o obiteljima sa djecom vrtičke dobi ili osnovnoškolske dobi. Među školama na kojima su sanirane posljedice potresa je i osnovna škola Ivana Antolčića u Komarevu. Radovi obnove vrijedni su 157 tisuća eura. U Komarevu je nakon potresa stari dio zgrade, dakle napravljen prvi prije ovog najnovijeg dijela, bio ugrožen. Budući da se radi na samom vrhu brda, došlo je do opasnosti od klizišta. Sanirali smo taj dio, sanirali smo zabatne zidove. Dakle, sada već to polako i zaboravljamo jer je prošlo 3 godine, ali najveći zahvat je bio na osnovnoj školi Viktorovac, iza toga je išla područna škola u Novom Pračnu, zatim Komarevo, zatim osnovna škola Braća Ribar. Sada nam dakle ostaju Galdovo i Kukuljević. Sigurna sam da će sa izgradnjom Galdovačke škole
cijeli taj dio grada iza Galdovačkog mosta dobiti novu vizuru, dobiti nove sadržaje i zapravo privući ljude da dođu živjeti u to i okolna naselja, jer će to zaista biti škola 21. stoljeća kakvu svi možemo zaželjeti. Donacijom Mađarske humanitarne službe Malteškog reda i sredstvima grada Siska obnovljena je i područna škola Topolovac, također u potresu teško oštećena. Nakon područne škole Novopračno i osnovne škole Viktorovac, bila je to treća od potresa obnovljena Sisačka osnovna škola, a ta se brojka uz obnovu škola u Komarevu i škole Braće Ribar popela na 5 osnovnoškolskih zgrada.